Naslov kaže nekoliko Božjih odgovora na moju molitvu. Jedan od Božjih odgovora na našu molitvu jeste ne. Neću ti uslišiti molitvu. Da li ste nekad dobili Božji odgovor na vašu molitvu sa ne? Da li smo nekad razumjeli da je Božji odgovor ne? Jer mi se učimo da se molimo za cijeli život, za svoje sinove, kćeri, za određena područja, molimo se cijelog života, a kako znati da je Bog u određenom trenutku rekao ne? Ta molitva neće biti uslišena. Imamo jedan primjer u 2. Korinčanima 12. poglavlju gdje se nalazi ovaj direktan ne, i to ne samo jednom, nego 3 puta u životu apostola. Čitajmo to iz 12. poglavlja od 7. stiha pa nadalje. Piše ovdje: i da se ne bih uzoholio zbog obilja objava, stavljen mi je trn u tijelo, Sotonin poslanik da me trajno muči, da se ne bih uzoholio. Zapazite, 2 puta ponavlja. Zato sam 3 puta molio Gospodina da prestane, a on mi je odgovorio: dosta ti je moja milost, jer se moja snaga savršeno očituje u slabosti. Prema tome, vrlo ću se radije nego da tražim oslobođenje, hvaliti svojim slabostima, da se na meni nastani snaga Kristova. Zato uživam u slabostima, uvredama, u nevoljama, u progonstvima, u tjeskobama koje podnosim za Krista, jer kad god sam slab, onda sam jak. Na njegovom tijelu nalazila se određena tegoba. Da li je to bila tegoba bolest očiju, jer se apostol sreo na putu za Damas s Isusom, ona svjetlost ga je obasjala i on je imao tegobe sa očima, ili je to bilo nešto drugo. Ali taj žalac, taj trn ga je mučio i on se molio: Bože, ukloni to. A Bog kaže ne. Apostol misli, možda Bog nije dobro razumio, pa on ponovo se moli i ponavlja i uvjerava Boga: ja ću biti bolji apostol, ja ću bolje propovijedati evanđelje, ja ću biti efikasniji, samo ukloni to. A Bog kaže opet ne. A apostol se moli i 3. put i misli: Bog je tamo negdje daleko u svemiru, zaokupljen sigurno mnogim poslovima, nije me dobro razumio, treba bolje objašnjenje, i on objašnjava, a Bog ponovo kaže ne. I što kaže? Dosta ti je moja milost, jer se moja milost savršeno očituje u slabosti. I 2 puta ponavlja. Zašto? Zašto mu je Bog uskratio uslišiti molbu? Da se ne bi uzoholio. Kaže 2 puta da se ne bi uzoholio. Da li smo mi spremni primiti Božji odgovor ne na našu molitvu? Da li možda nekad Bog odgovara sa ne iz istog razloga, da se ne bi uzoholili? Ili su to možda neki drugi razlozi, ali Bog kaže ne. Zašto je Titanik otišao na dno? Nakon samo 4 dana putovanja. Oni koji su proučavali sve stvari koje su se događale na Titaniku i psihološke profile onih koji su vodili Titanik, zaključili su da je Titanik otišao na dno zbog oholosti. Zapazite, zbog ponositosti. Onih inženjera koji su bili uvjereni da ne trebaju brodići za spašavanje, onog kapetana kome su rekli polakše, smanji brzinu, a on je u svojoj ponositosti, ni Bog ga ne može potopiti, rekao je. Ali umjesto da smanji brzinu, jer su ga upozoravali da nailazi na ledenjake, on je naređivao povećanje brzine, jer treba srušiti tamo neki rekord, i Titanik je otišao na dno zbog ponositosti, zbog oholosti. Da li nekad moje ja je tako jako i moja ponositost tako jaka da Bog nije spreman uslišiti određene molitve u mom životu? Sjećate se zašto je veliki kralj Nabukodonosor morao 7 godina provesti kao životinja? Zašto? Bog je upozoravao: doći će to zlo na tebe.
ali evo dajem ti vrijeme milosti, Bog mu je dao još godinu dana, nije ta nesreća došla na Nabuhodonosora, nego opomeni se kralju i imaj više samilosti prema onima koji su jadni, prema siromašnima, ali ne, kralj nije mogao shvatiti pouku i on je govorio samo ja sam taj koji sam sazidao ovaj silni Babilon. I nesreća je došla. Neka Bog učini da ja i ti nemamo tako jako da nemamo toliko ponosa i toliko oholosti, da bi Bog mogao uslišiti naše molitve, jer smo savladali naše ali mogu biti i drugi razlozi svakako da Bog ne usliši neku od naših molitava i da bismo tada bili spremni reći: Bože, ti si Bog, ti si moj stvoritelj, ti najbolje znaš i ja idem dalje. Drugo, ponekad dobri Bog, kada iskreno klečimo na svojoj molitvi i kad je to iskreno, onda i čujemo onaj tihi glas Svetoga Duha koji nam kaže, ponekad nam on kaže uspori. Imaj strpljenja. Dijete moje, ti bi želio da se stvari događaju sada i odmah. Ja živim u vječnosti. Ti živiš u vremenu. Stvari će se možda dogoditi, ali možda ne kako ti želiš, možda ne ove godine, možda sljedeće godine. Uspori. Imaj strpljenja. Ja imam strpljenja s tobom. Imaj ti strpljenja. Čekaj, stvari će se dogoditi. Da li imate strpljenja čekati određeni Božji odgovor? Mi smo sada proučavali u biblijskim poukama iz knjige proroka Danijela, ono proročanstvo. Prorok Danijel gleda je u viziji povijest svijeta. I što gleda? Gleda mnoga stradanja Božjeg naroda. I što se pita? Bože, dokle? Dokle će sveci višnjega stradati? Dokle će mali rog mijenjati istinu? Dokle toliko nesreća? Dokle će tvoj narod biti tu u zemlji babilonskoj? Bože, dokle? Daj malo požuri. A veliki Bog kaže: Danijele, i ne samo to, nego Danijel je bio toliko ponosan, toliko ponizan, da je Bog bio spreman poslati anđela koji mu je tumačio povijest koju mi danas proučavamo i unazad, i za naše dane, i unaprijed. Danijel je bio toliko velik da je to sve mogao gledati, shvatiti i čuti kada mu je Bog na kraju njegove knjige kazao što? Zadnji stih u Danijelovoj knjizi, što kaže? Kaže: a ti Danijele, idi na počinak. I ustaćeš u svoje vrijeme da primiš svoju baštinu na kraju dana. To je bio veliki Danijel. Da li u našem životu smo mi spremni prihvatiti ponekad Božji odgovor na našu molitvu uspori? Imaj strpljenja. Da li mi imamo dovoljno strpljenja? Sjećam se jednog roditelja. Roditelji su to u stvari bili suprug i supruga, već su bili u starijim godinama i oni su se svakog dana molili za svoju djecu. A njihovi sinovi, to su bili sinovi koji su već imali 40-50 godina i oni su se molili za svoje sinove da ti sinovi dođu u crkvu. 4 sina su imali. Nijedan nije došao u crkvu. Nijedan se nije obratio Bogu za njihova života. Oni su otišli na spavanje, umrli su, otišli su u grob. I kada su oni mirno zaspali, jedan za drugim, sva 4 sina obratili su se Bogu i došli u crkvu. Zamislite jednog dana kad naš Spasitelj skoro dođe. Kako će ovi roditelji biti sretni kada ustanu, a kada pored njih u Kraljevstvu Božjem vide i ova 4 sina za koje su se molili cijelog svog života i koji nisu došli u crkvu, nisu se obratili Bogu, ali kad je došlo za to vrijeme, oni su došli i obratili se Bogu. Veliki i dobri Bog ima proročki sat koji nam je otkrio jednim dijelom, a mi često čitamo, gledajući taj proročki sat, i izvještaj i proročanstvo u vezi njega,
Sjećate se onog stiha iz Galačanima 4.4. Kad se navrši vrijeme, posla Bog sina svojega. Kaže drugi prijevod, kad dođe punina vremena, tada je Bog poslao svog sina na ovaj svijet. Poslušajte ovaj citat iz Čežnje vjekova u vezi s tim. Kao što zvijezde putuju svojim određenim putanjama kroz beskrajna prostranstva svemira, Božje namjere ne poznaju ni žurbu, ni zakašnjenje. Zapazite, Božje namjere ne poznaju ni žurbu, ni zakašnjenje. U nebeskom savjetu određen je trenutak Kristovog dolaska. U nebeskom savjetu određen je trenutak Kristovog dolaska, misli se na prvi Isusov dolazak, i kada je veliki sat vremena pokazao taj trenutak, Isus se rodio u Betlehemu. Ali ja bih to preveo i na drugi Kristov dolazak. U nebeskom savjetu određen je trenutak Kristovog dolaska. Ovo je bio prvi. Ali je isto tako određeno kad će Isus po drugi put doći. A mi smo se iznenada našli u ovoj korona krizi. Cijeli svijet je stao i počeli smo govoriti to je kraj, Isus dolazi. A onda smo shvatili, što smo shvatili? Shvatili smo da je to jedan od znakova. Jedan od znakova, veliki znak. Nikad se to tako nije dogodilo da odjednom cijeli svijet stane. To je jedan od znakova. Jer Božja riječ kaže, biti će pomori. I to je jedan od znakova, ali nama vrlo snažan i vrlo jak, da je Isusov dolazak pred vratima. Da li smo spremni prihvatiti Božji odgovor u spori? Da li smo toliko duhovno narasli? Da li napredujemo u tim stupnjevima na putu posvećenja da možemo prihvatiti Božji odgovor na naše molitve? Ne. I uspori. To će biti uslišeno, to će se dogoditi, ali možda ne tako brzo kako ti misliš. Zatim, treći odgovor. Dok lećemo na svojim koljenima, Bog ponekad odgovara na našu molitvu i kaže nam, ti trebaš rasti. Rasti. Ti trebaš napredovati u svom duhovnom iskustvu. Ja ću dozvoliti određene teškoće možda ili nešto drugo u tvom životu, da bi ti koraci bili izraziti i da bi se ti spremio za moje kraljevstvo. U 1. Samuelovoj 1. poglavlju nalazimo jednu osobu koja je napredovala na putu posvećenja i to velikim koracima. Tu u 1. poglavlju 1. Samuelove nalazimo Elkanu. Elkana je bio čovjek koji je imao 2 žene. I zbog toga što je imao 2 žene, imao je velikih teškoća u svom životu. Jedna narodna izreka kaže, nema dovoljno velike kuhinje u kojoj mogu kuhati 2 žene. Ja ne znam da li je to istina, ali eto tako narod kaže, i još gore. Ana je bila žena koja nije imala djece. A vi znate u ono vrijeme, najveće prokletstvo za jednu ženu bilo je ako nije mogla imati djece. I Ana plače. Suprug čini sve da bi ona prestala plakati. Suprug joj daje darove, davao je i ostalima, i drugoj supruzi darove, i djeci drugoj davao je darove, ali njoj je davao duple darove. A Ana i dalje plače i plače. Ako vaša supruga plače, nemojte tražiti uvijek logičan zaključak. U 8. stihu suprug njen Elkana kaže joj, nisam li ti ja bolji od 10 sinova? A Ana kaže, nisi i nastavlja plakati. No, Ana je trebala rasti. I ona je uistinu rasla iz dana u dan, postajala je sve ljepša u Božjim očima i u određenom trenutku ona dolazi u hram, moli se, miče svoje usne, ne znam gdje, na kom mjestu, ali molila se, svećenike gleda, Eli je gleda i što Eli zaključuje? Što zaključuje? Ova žena je pijana.
I on dolazi k njoj i to joj kaže: Ana, ti si pijana, miči se odatle. Što mislite da se netko moli od vas u prvom redu i da vam svećenik dođe i da vam kaže: pijan si, idi van? Kako bi vi reagirali? Kako bi vi reagirali? Možda biste izletjeli iz crkve i više nikad ne bi došli. Da li je Ana tako reagirala? Ana u svojoj poniznosti i u svom skromnom i skrušenom srcu kaže svećeniku: nisam pijana, nego izlivam srce svoje pred Gospodinom. A kada je Eli ustuknuo i shvatio da je pogriješio, on je tada blagoslovio. I što je rekao? Kćeri moja, pođi u miru i neka Bog Izraelov ispuni tvoju molbu. I u istinu Bog je ispunio njenu molbu. Ali kad je Bog ispunio njenu molbu, tu vidimo također rastenje. Ona je sada bila spremna da svoje malo dijete, kad ga je udojila, kaže: ja se molim da dam svog sina Gospodinu. Možete zamisliti ono što je bilo najdraže. Ono što se toliko godina molila da dobije dijete, ono što je bilo toliko priraslo njenom srcu, ona je spremna odreći se sada toga i ona donosi malog Samuela pred Gospodina. Rast, neprestan rast gledamo u njenom životu i možemo se pitati da li smo mi spremni ono što je najdraže, ono što nam je najdraže dati Bogu, kao što je to ona učinila. Četvrto, kada iskreno klečimo na svojoj molitvi, tada Bog ponekad kaže sljedeće riječi. Naći ćemo ih u Rimljanima 12. poglavlju, 1. i 2. stih. Zaklinjem vas, braćo, milosrđem Božjim, da prinesete sebe kao žrtvu, živu, svetu i ugodnu Bogu, kao svoje duhovno bogoštovlje. Nemojte se prilagođavati ovom svijetu, naprotiv, preobličavajte se obnovom svoga uma da mognete uočavati što je volja Božja, što je dobro, ugodno i savršeno. Ponekad na molitvi Bog nam kaže: budi žrtva. Kako vam se to dopada? Duh Sveti na molitvi kaže: budi žrtva. Kako vam se to dopada? Najveći problem koji je Bog imao u svemiru, na koji način je riješio? Najveći problem koji je Bog imao u cijelom svemiru, kako ga je riješio? Koji je to bio problem? To je bila pobuna. To je bila pobuna u svemiru, to je bila pobuna među anđelima, to je bila pobuna na ovom svijetu, to je bio grijeh koji je kao rak rana počeo razarati cijeli svemir. Kako je to Bog riješio? Najveći problem koji je Bog imao, riješio je žrtvom. Žrtvom svoga sina na križu. I zapazite sada, zamislite za trenutak, probajte razmišljati o svom životu. Zapitajte se, koji najveći problem imate u životu? Koji najveći problem imate u životu? Mislite malo. Da li je to problem možda sa starim roditeljima? Kako ih dohraniti? Da li je to problem sa djecom? Da li je to problem sa poslom? Da li je to problem sa susjedom koji vam je malo prešao među? Da li je to problem u braku? Koji je najveći problem koji imate u životu? Najveći problem koji imate u životu riješit ćete ako ste spremni biti žrtva. Oni koji su iskusniji to znaju i neki od vas klimate glavom. Najveći problem koji imate u životu riješit ćete ako ste spremni biti žrtva. Kaže jedna misao u koju vjerujem, a ta misao kaže: tvoja vjera vrijedi onoliko koliko si spreman dati za nju.
Ako za tvoju vjeru, za ono što vjeruješ nisi spreman dati ništa, onda to ništa ni ne vrijedi. Isus je bio spreman dati sebe, sve. Ponizio se toliko do smrti, a smrti na križu. Da bi riješio problem, dao je svoj život. Apostoli su toliko vjerovali, toliko bili sigurni da su svi dali svoje živote za ono što su vjerovali. Što si ti spreman dati za ono u što vjeruješ? Bog kaže ponekad kao odgovor na našu molitvu, budi žrtva. Najveće probleme koje imaš riješit ćeš. U domu, sa roditeljima, u poslu, sa susjedom, ako si spreman biti žrtva. Ako ne, nećeš ih riješiti. Da li smo toliko narasli? Da li smo toliko duhovno jaki? Da li smo spremni slijediti Isusa, slijediti apostole, slijediti Božju djecu koji su riješili svoje probleme na taj način što su bili žrtve? Pa čak i dali svoje živote. Ali su riješili problem, jer su sigurni da će ustati kada naš Spasitelj Isus dođe. Čak i apostol Pavle, veliki apostol, kaže: nisam siguran da li mi je bolje sada u tijelu nastaviti posao ili da ja idem mirno na spavanje. On je bio spreman i jedno i drugo, ono što mu Bog odredi. I peto, kada smo na molitvi, kada smo iskreno Božje dijete, kada smo istinski obraćeni, kada se istinski molimo ponizno, Bog nam Duhom svojim svetim kaže i mi to čujemo. I mi smo sigurni da to Bog od nas traži. Kaže nam ono što je rekao jednom iscijeljenom čovjeku, jednom zdravom čovjeku, a do skoro je taj čovjek bio jako, jako bolestan. Kaže nam: idi, to je Marko 5. poglavlje, idi i kaži što ti je Gospodin učinio. Kome je to Isus rekao? Tog bijesnog čovjeka, bolesnog čovjeka, obuzetog demonima, sa mnogo demona, sa legijom demona, nalazimo tamo u 5. poglavlju Markovog evanđelja. On je u grobovima živio, stanovao, lancima su ga svezivali, on je to kidao, bio je u dronjcima i bijesan, ljudi su bježali od njega, obilazili to mjesto gdje je on bio i sada tako bijesan, tako krvav, tako sav izubijan, sa onim očima koje su odavale bijes, on se zaletio prema Isusu i prema apostolima. I apostoli su se dali u bijeg. Pobjegli. Ali Isus nije bježao. Ovaj bijesni stigao je do njega i tu na 1-2 metra stao, a Isus je podigao svoju ruku, onu istu ruku koju je podigao prije nekoliko sati kad je utišao oluju na moru, i rekao je: izađite. Izađite iz njega. Istjerao je demone. I sada kada su se učenici vratili i vidjeli su i začudili su se, vidjeli su ovog koji je skoro bio bijesan, vidjeli su ga kako sjedi pored Isusovih nogu i mirno sluša. I tada ovaj zdravi čovjek sada moli Isusa. Što ga moli? Moli ga: ja bih želio ostati i dalje kod tvojih nogu. Ja bih želio biti s tobom. Ja bih te želio pratiti od sada pa dalje u životu. A što mu Isus kaže? Zašto mu Isus nije dozvolio da ide s njim dalje? Na neki način da bude tu zaštićen u hladovini. A Isus kaže ne. Nego kaže mu: idi, ne možeš ostati sa mnom. Idi i kaži što ti je učinio Gospodin. I piše dalje: ode i poče kazivati u 10 gradova što je učinio Gospodin, i svi su se divili. I kad čitamo u Čežnji vjekova nekoliko rečenica u svezi ovog događaja, ovaj čovjek, piše, izliječen od demona, bio je prvi misionar koga je Isus poslao propovijedati evanđelje u 10 gradova. Ovaj iscijeljeni čovjek nije čuo ni jednu Isusovu propovijed. On nije bio sa Isusovim učenicima. Međutim,
mogao je kazati ono što je znao, ono što je vidio, ono što je čuo, ono što je osjetio, ono što je doživio, Kristovu silu i kako je izliječen od demona. I zadnja rečenica koju sam podvukao, to je ono što može učiniti svatko čije srce je dotakla Božja milost. Idi i kaži što ti je učinio Gospodin. Kaže ovdje duh proroštva, to je ono što može učiniti svatko koga je dotakla Božja milost. A ja vjerujem da vas sve koji sjedite ovog subotnjeg jutra ovdje, vjerujem i vi koji gledate preko interneta, osjetili ste u svom životu Božju milost, Božju ruku. Jer svi smo u određenom trenutku života bili taj bijesni čovjek, imali smo određenih teškoća u životu, ali Isus nas je iscijelio i mi imamo što reći onima koji su oko nas. I neka Bog učini da to uistinu tako bude, da poslušamo kada nam Bog kaže na molitvi, idi i kaži što ti učini Gospod. Neka to bude i tvoj i moj posao svakog dana. Rezimirajmo, zaključimo. Prvi Božji odgovor na našu molitvu, ne. Da li smo ga spremni prihvatiti? Da li smo toliko narasli? Drugi Božji odgovor na našu molitvu, uspori. Jesi li svjestan da ja živim u vječnosti, a ti u vremenu? Da će se određene stvari dogoditi, ali polakše. Imaj strpljenja. Ja imam strpljenja s tobom, imaj i ti strpljenja sa svojom djecom, sa onima za koje se moliš. Uspori. Treće, rasti. Jesi li spreman rasti? Pa čak kao što je Ana rasla u lažnim optužbama, neko te lažno optuži, a ti ne skočiš kao na iglama, nego ponizno kažeš, ja se molim, izlijevam dušu svoju pred Gospodinom. Rasti. Bog nas poziva da svakog dana rastemo i napredujemo na putu posvećenja. Četvrto, da li si spreman biti žrtvom? Ako želiš riješiti najveće probleme koje imaš u svom životu, Bog ti kaže, budi žrtva. I bit ćeš sretan i riješit ćeš ih. I posljednje, Bog ti kaže, idi. Idi i kaži što ti učini Gospodin. I neka nam dobri Bog pomogne. Mnogo ima onoga što možemo čuti na našoj molitvi, ali neka nam Bog pomogne da ovih nekoliko odgovora prihvatimo i budemo spremni sprovesti u našem svakidašnjem životu. Amen.